Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas ćemo popričati o nadolazećim izborima u SAD-u i utjecaju na burzu, a prije nego što krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal, pokažite mi na taj način da vam se sviđa sadržaj kojeg objavljujem i pridružite nam se u Discord chatu u kojem pričamo o vašim mojim ulaganjima, analizama individualnih dionica, ekonomiji, burzi i sličnom, pa ako vas zanima imate link u opisu ovog videa gdje možete saznati više o chatu. Uz chat je pristup našoj zajednici gdje se družimo, dobivate pristup alatima kao što su FastGraphs, Seeking Alpha i po novom CNBC Pro. Također zapratite i moj Instagram, zove se Financije samo financije, sve zajedno napisano. I možemo lagano krenuti s videom. Mislim da smo svi zajedno svjesni da pod Trumpom zaista nema mira ni po pitanju ekonomije, ni po pitanju vanjske politike, a samim time ni po pitanju burze. Zaista je tu puno volatilnosti, sve i svašta se događa. Evo za početak jedna zanimljiva informacija, u biti Trump je 2 puta već bio izabran za predsjednika i sad se postavlja pitanje kako bi on mogao i dalje nastaviti biti predsjednik. Po američkom ustavu nijedna osoba ne može biti 3 puta izabrana za predsjednika i sad se tu postavlja pitanje kako bi on to mogao izigrati. Jedna solucija je da bude potpredsjednik, pa da onda ukoliko njegova stranka dobije, on postane predsjednik na način da taj predsjednik s kojim se natječe odustane, odnosno da ostavku, pa Trump opet dođe u Bijelu kuću. Naravno, to je sve sad na razini špekulacija i teorije, budući da se tako nešto nikad u povijesti nije dogodilo, pa bi Vrhovni sud trebao odlučiti je li tako nešto uopće moguće, je li tako nešto realno, može li uopće netko biti potpredsjednik ukoliko je bio predsjednik 2 puta, budući da u SAD-u potpredsjednik stupa na dužnost predsjednika ukoliko ovaj iz nekog razloga ode s funkcije, tako da evo, zaista će biti zanimljivo. Naravno uvijek postoji mogućnost da se Trump samo šali i da na ovaj način želi provocirati svoje protivnike. Kad pogledamo kakav je rezultat bio pod Bidenom i pod Trumpom, vidimo da zapravo i pod republikancima i pod demokratima za burzu zapravo nema nekakve specijalno velike razlike. Naravno ovisi i o tome kako ekonomija stoji u tom trenutku, gdje se nalazimo, u kojoj fazi ekonomskog ciklusa. S&P je za vrijeme prvog Trumpovog mandata od 2017. do 2021. narastao 67%, za vrijeme Bidena od 2021. do 2025. narastao je 56%. Iako smo imali visoku inflaciju, podizanje kamatnih stopa, svejedno smo imali odličan rezultat po pitanju S&P-a i pod Bidenom koji je bio demokrat. Imali smo tada, ako se sjećate, i onu Kamalu Harris koja je imala svakakve ideje na rubu socijalističkih i tako dalje, i unatoč svemu tome ipak je burza ostvarila dobar rast, jer pazite, ipak su Amerikancima u gene usadili to da trebaju voditi brigu o biznisu, o ekonomiji. Naravno uvijek ima tih individua koje malo zastrane i koje odu možda previše lijevo po pitanju demokrata i zagovaraju nekakve nenormalne ideje kakve nigdje na svijetu ne postoje, ali ipak na kraju prevladaju ove normalne, tako da evo, i što se tiče republikanaca i demokrata vidjeli smo dobre rezultate, iako naravno logika nam govori da republikanci koji su više desno i tržišno orijentirani da bi trebali pod njima ostvariti bolji rezultat i da bi nam trebalo sve biti mirnije, međutim vidimo da to zapravo nije slučaj, budući da Trump sa svojim ekonomskim politikama može raditi sve i svašta. Za nešto manje od 3 mjeseca imat ćemo midterm izbore koji se provode 2 godine nakon što su bili predsjednički izbori. Tada se bira novi kongres, bira se dio senata i tu može doći do preslagivanja vlasti, budući da evo, ukoliko demokrati sada uspiju dobiti neke države, mogli bi zapravo biti u kontroli cijelog kongresa i gornjeg i donjeg doma. Dakle, to je nešto što bi Trumpa ograničilo.
budući da svi zakoni trebaju prvo biti izglasani u Kongresu i onda tek idu Trumpu na potpis. Naravno, ukoliko on tamo nema većinu, potrebni su ili dogovori ili normalno do zakona uopće neće doći. I upravo iz tog razloga za burzu bi možda najbolje bilo u ovom trenutku da se tako nešto dogodi, da demokrati imaju kontrolu jednog dijela vlasti i na taj način zapravo Trumpa ograniče u određenom dijelu provođenja politike i da nam se na taj način osiguraju relativno mirne 2 godine, budući da onda, kao što sam rekao, ne bi bilo moguće donositi nekakve velike ključne odluke, donositi nove zakone koji bi uzrokovali neke veće promjene. I inače, dok je bio prvi mandat Donalda Trumpa, zaista nisam se toliko svega toga plašio, a sad nakon ovih carina, nakon rata s Iranom, zaista se plašim što je iduće, što nam to sprema Trump u iduće 2 godine i zato bih, evo, ja osobno volio, ne vjerujem da to zaista govorim, ali eto, volio bih da vlada bude podijeljena, da Trump bude predsjednik, a s druge strane da demokrati imaju jedan dio kontrole nad Kongresom i da na taj način bude zapravo, kako oni to kažu, divided government. To je nešto što Wall Street inače najviše voli. Ne volimo promjene, volimo da više manje sve bude tako kako je. Trenutno republikanci imaju tijesnu većinu, međutim sada na ovim izborima bit će napeto. Evo, 20-ak mjesta u Kongresu ostaju onako između, ili će ići republikancima ili demokratima, makar trenutno prema predviđanjima demokrati će imati 7-8 mjesta više nego što su imali do sada, što bi bilo dovoljno zapravo da preuzmu većinu i kontrolu. Senat je isto tako, evo, trenutno 53 ima republikanaca, 47 demokrata. Što se tiče sad ovih izbora koji će biti za nekoliko mjeseci, opet moguće je da demokrati i ovdje preuzmu kontrolu, iako možda će im biti malo teže, ali sve to ostaje otvoreno. U svakom slučaju bit će opet napeto, a ukoliko bih se morao kladiti, rekao bih da će demokrati definitivno preuzeti jedan dio kontrole, odnosno jedan dio vlasti, i da ćemo imati divided government iduće 2 godine sve do izbora 2028. U svakom slučaju pratit ćemo situaciju i dalje i kao što sam rekao, za Wall Street divided government, podijeljena vlast, je zapravo najbolja opcija i garantira nam relativno mirnih nekoliko godina, odnosno 2 godine do samih izbora 2028. Prije nego što završim video, još vas jednom pozivam da zapratite Instagram financije i samo financije. Nadam se da sam vam dao korisne informacije o tržištu, svakako ostavite u komentarima svoje mišljenje, lajkajte video, pretplatite se na kanal i pridružite nam se u Discord chatu. Hvala vam i vidimo se u idućem videu.